Dobar dan, ja sam Ante iz Auto Zubaka. Ispred nas se nalazi Škoda Octavia kombi u Ambition paketu opreme. Agregat je 1.6 TDI, 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga sa 55.400 km. Od opreme izdvojio bih LED dnevna svjetla, svjetla za maglu, prednji parkirni senzori, aluminijski naplaci 16 cola sa ljetnim gumama, stražnji parkirni senzori, zadnja svjetla u LED tehnologiji, krovni nosači. A osim normalnih tragova korištenja, nema znatnih oštećenja. Od unutarnje opreme auto ima multifunkcionalni kožni upravljač, tempomat, dodirni ekran, automatsku dvozonsku klimu, USB priključak. Straga se nalazi naslon za ruku. U prtljažnom prostoru nalazi se otvor za skije, djeljiva stražnja klupa preklopna, te rezervni kotač. Za više informacija o vozilu i načinima financiranja, slobodno nam se obratite u najbližoj poslovnici Auto Zubaka ili nas kontaktirajte na broj 0800 5432.